Dobrodošli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Spletaj. Lijepa selska djevojka zagledala se u svog prvog susjeda vršnjaka, ali njeni roditelji nisu joj odobrili tu vezu, već su je nagovarali da se uda za bogataša, starog dečka iz susjednog sela. Djevojka se je morala udati po izboru roditelja i već je njen budući suprug započeo dolaziti kod njih u kuću, ali selska ljepotica nije mogla zaboraviti svog susjeda, svoju prvu ljubav. Čim je uzmogla, djevojka bi nestala iz kuće poput praseta u magli i našla se sa svojom prvom ljubavi u ljubavnom zagrljaju. Roditelji od djevojke brzo su shvatili što se događa, pa su je stalno pratili, a u tome im je svesrdno pomagala i njihova stara susjeda. Jedan dan djevojka se je nekako uspjela iskrasti i nestati u još zelenim kukuruzima, gdje ju je momak željno iščekivao. Stara susjeda djevojku je pratila i pronašla njihovu logu. Kad su ju roditelji djevojke pitali za kćer, primitivna starica im je rekla: "Našla sam ih u kukuruzima u Spletaju." Roditelji su konačno shvatili da im je kćerina sreća važnija od bogatstva, te su uskoro zazvonila sretna svadbena zvona. Do sljedećeg susreta. Bog!